Danas pripremam juneći želudac. Prvo ću ga dobro očistiti sa toplom vodom i četkom, pa ćemo onda prijeći na rezanje. Dodat ću jednu supenu kašiku sode bikarbone. Želudac ću kuhati oko 3 sata, s tim da ću 2 puta promijeniti vodu. Prošlo je sat vremena, vrijeme je da promijenim vodu. Prošlo je još sat vremena, vrijeme je da ponovo promijenim vodu.
Prošlo je blizu 3 sata, želudac se skuhao, sad ću ga dodati u hladnu vodu. U čist lonac ću dodati ulje. Pa ću dodati luk koji sam isjeckao. Nakon 10 minuta prženja luka, vrijeme je da dodam paradajz sos. Ja ću dodati ovaj što sam pravio za zimnicu, a inače ljudi ubacuju paradajz koncentrat. Dodat ću jedan mladi bijeli luk, kad završimo s kuhanjem izvadit ćemo ga. Dodat ću so. Crvenu mljevenu papriku. Pa ću dodat malo loborovog lista, 2 ljute paprike, malo ću ih izdrobiti. I malo bibera u zrnju. Prošlo je još 10 minuta, vrijeme je da dodam izrezane škembiće. Dodat ću peršun i kad prokuha, kuhat ću još 10 do 15 minuta i onda idemo na degustaciju.